Predsjedavajuća, pozdravljam povjerenicu gospođu Reding, predsjednika EIB-a gospodina Hoyera i zahvaljujem izvjestitelju na ovom izvješću gospodinu Marinescu. EIB je važan izvor financiranja za kapitalne investicije, nacionalni dio financiranja projekata koji se financiraju iz EU fondova i IPA-e, projekte srednjih i malih poduzetnika i poduzetničke infrastrukture te za inovativne i znanstvene projekte. Upravo ova ulaganja su pokretači rasta i razvoja te je zato uloga EIB-a u izlasku iz krize i preokretanju trendova jako važna. U Republici Hrvatskoj je još 2011. potpisan okvirni zajam s EIB-om za povoljno financiranje nacionalnog dijela za projekte koji se financiraju iz IPA-e. Međutim, sredstva se ne spuštaju do lokalnih jedinica nositelja projekata te se one i dalje nepovoljno zadužuju na tržištu. Važno je što prije aktivno koristiti izvore financiranja otvorene kroz EIB jer je cilj kvalitetna provedba kohezijske politike u svim državama članicama. Posebno je važan program JASPERS koji pomaže u kvalitetnoj pripremi infrastrukturnih projekata. Hvala. Σας ευχαριστώ πολύ. Vice President of the Commission, Madam Reding. President, the current difficult economic and financial situation requires decisive policy action, and the EIB activity is a crucial component of our efforts to bring back